Hvala vam za malo vremena što ste našli za naše gledatelje i čitatelje. Krenulo je adventsko vrijeme. Marija, vi ste bili utkani u tu organizaciju oko samog sadržajnog programa. Kako ga vidite na samom početku? Pa na samom početku vidimo da su naši građani dočekali da se otvori sajam i već prvi dan na samom otvaranju riva je bila prepuna ljudi. Svakako ogroman kontrast od one svakodnevne rive koja je svaki dan dok je sunčano puna ljudi, a već u poslijepodnevnim satima sve to skupa dosta opadne, sad pogotovo kad nema puno turista, tako da je lijepo da su se ljudi počeli opet družiti. Po reakcijama vidimo da su jako zadovoljni već sa početkom same manifestacije. U programu smo se vodili s tim da program bude primjeren Splitu kao turističkoj destinaciji, jer imamo tu odgovornost da onaj program koji kreiramo, koji nudimo, nije samo za lokalno stanovništvo, nego i za sve one koji će se naći, turiste koji će se naći u Splitu. A takvih ima nemali broj, obzirom i na druge gradove i područje u Hrvatskoj koji slično organiziraju. Pa ono što privlači sve u Split je svakako veliki broj sunčanih dana i ona toplina koju Split nudi, ne samo u fizičkom smislu, nego i ono što je upravo u duhu samoga grada. Početak je programa, očekuje nas jako puno zanimljivih stvari, puno veselja, puno lijepih glazbenih doživljaja i očekujemo da će iz dana u dan sve veći broj posjetitelja biti na našoj rivi. Ovo je nekako vrijeme ljubavi, topline, darivanja. S tim je ispunjena od samog početka Splitska riva, gradski trgovi. A sami onaj ugođaj koji stvaraju i dekoracije, pa i oni mirisi koji dolaze iz kućica, pa makar to bilo najjednostavniji miris kuhanog bakalara i kuhanog vina, sve to stvara jedan lijepi ugođaj topline, a još pogotovo ako sretneš nekog poznato lice, nekog koga dugo nisi vidio, kao što smo imali priliku sresti na samom otvaranju, i uz dobru muziku ljudi su opušteni, veseli, pa bar taj mjesec dana, ovaj put malo više, 44 dana je vrijeme kada ćemo se svi naći, kada ćemo izaći iz velikih shopping centara i doći na samu rivu u srce grada. Dobro, za kraj, Hrvatska metropola uistinu ima vrhunski organizirani božićni grad. Ni mi za njima ne zaostajemo i po programu i po sadržaju ni malo. Pa trudimo se, upravo zato nastojimo svaku godinu da to bude jedan korak dalje, jedan korak naprijed, da bude bolje. Prošlu godinu smo uvidjeli da je daleko bolje da se cijeli program organizira samo iz jedne organizacijske kuće, tako da smo uklonili one mogućnosti da sami ugostitelji kreiraju program, što je bilo svakako izvan granica mogućnosti kontrole, tako da u ovom trenutku stvarno možemo reći bolje ćemo biti nego što smo bili prošle godine. Uvjerit će se svi da će program biti jako bogat i kvalitetan. U ovom trenutku već 90 glazbenih događanja, a očekujemo u ovom tjednu potvrde nekih malo jačih izvođača, tako da će biti ne samo 90, nego očekujemo oko 100 glazbenih događanja u 44 dana, što vjerujem nije mali broj. I eto, svi će se imati priliku dobro proveseliti.